Akademici znanosti i umjetnosti u Hrvatskoj za svaku od susjednih zemalja predlažu po 10 točaka. Među njima je nekoliko sintagmi koje su glasno odjeknule i preko granice. Srpska akademija zgrožena je, kako navode, primitivnim tonom mržnje, posebno u ovom dijelu dokumenta. Prestati s poticanjem neprijateljstva prema Hrvatskoj i progonom hrvatskih državljana uz odricanje od velikosrpske propagande, pitanje Bunjevaca, jezika, jasenovački mit, odnos prema blaženom Alojziju Stepincu i drugima. Jasenovački mit, pretpostavlja povjesničar Hrvoje Klasić, podrazumijeva preuveličavanje broja stradalih u ustaškom logoru Jasenovac. No kako HAZU to ne pojašnjava, ostavlja prostor sumnji da se priklanja skupini onih koji u Hrvatskoj misle da su sami ustaški zločini mit. Klasić kaže, HAZU ne poziva na dijalog, ovo je monolog s visoka. Pomalo prijeteći, upozoravajući, ja mislim da to sigurno nije doprinos niti dobrosusjedskim odnosima, niti stabilizaciji ove doista i dalje turbulentne regije. Burno su reagirali i u Bosni i Hercegovini, od koje HAZU traži da prizna osloboditeljsku ulogu u uspostavi i obrani države. Prestati lažno optuživati Hrvate pred sudovima, osigurati ravnopravnost hrvatskog naroda, to jest treći entitet i sva prava koja iz toga proizlaze. Iz Akademije nauka i umjetnosti BiH kažu da se Hrvatska akademija uplela u dnevno politička pitanja. Ugled Akademije znanosti i umjetnosti Hrvatske je nešto što je nadilazilo sve neke tekuće poglede na život i razvoj. Vjerujem da će to tako ostati. Uzmimo ovo da je to ovo sad, da je politika odviše svoje prste umiješala u rad akademije. Klasić smatra da je pozitivno to što se najoštriji tonovi o BiH i Srbiji mogu čuti od dvije institucije bez utjecaja, a to su HAZU i predsjednik Republike. No ni Zoran Milanović ne bi potpisao dokument akademije. Jer ako s nekim želiš imati koliko toliko normalan odnos, čak i kad je on u slabijoj poziciji, od tebe moraš biti jasan, moraš biti principijelan koliko je to moguće, a mi sad ne možemo previše širiti neku listu naših želja. To je iživljavanje. A kako iživljavanje završava u međunarodnim odnosima, to imamo prilike vidjeti vrlo često. Ne dobro. Klasića posebno razočaravaju dvostruka mjerila Hrvatske akademije. Tko smo mi i ko je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti da nekome govori da se ne suočava dobro s prošlošću? Pa kako se mi to suočavamo s prošlošću prema ne znam, periodu nezavisne države Hrvatske, ako i dan danas imamo dakle, imena ulica po ljudima koji su potpisivali rasne zakone, koji su bili u delegaciji kod Adolfa Hitlera ili koji su pisali ode Anti Paveliću? Kad je u pitanju zahtjev za trećim entitetom, Klasić kaže, to je direktno narušavanje Dejtonskog sporazuma kakvo službena moderna hrvatska politika ne podržava. Iz Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti nisu htjeli detaljnije obrazlagati iznesene stavove, ali poručuju da su njihovi prilozi prvenstveno namijenjeni predsjedniku vlade, predsjedniku sabora i predsjedniku republike. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.